Hvala Petra. I zadovoljstvo mi je ovim izlaganjem stvoriti tu zaokruženu cjelinu ovog našeg skupa koji je bio doista zanimljiv u 2 dana. Kao što vidite, ja ću pokušati danas ukratko predstaviti takozvani romski element u prijevodu mađarskog romana Slike u dimu Menyhérta Lakatosa pod naslovom Ciganin koji piše, odnosno pod motom Ciganin koji piše. Romski element je u ovom izlaganju skup svih elemenata u tom romanu koji se vezuju za romski jezik i kulturu. Dakle, od jezičnih elemenata na razini pojedinih riječi i izraza kojima se služe cigani kao likovi u romanu, do razine samoga jezika naprosto. I ispitamo li taj romski element vertikalom tih jezičnih razina, uočit ćemo višestruki otklon od standarda, kako unutar samog izvornika između mađarskog i romskog jezika, tako i u suodnosima u kontekstu prijevoda tog romskog elementa na hrvatski, engleski i francuski jezik, čega ću se dotaknuti kratko, a svi ti prijevodi nastali su 40 godina nakon objave izvornika. Samo da vidim, dakle, Menyhért Lakatos rođen je 1926. godine u malom romskom naselju na granici sa Rumunjskom, negdje na razini Oradeje, dakle jugoistočna Mađarska, a preminuo 2007. u Budimpešti. Na internetu ćete vidjeti o njemu na hrvatskom sljedeće. On je romsko-mađarski književnik i pjesnik, klasik mađarske romske književnosti 20. stoljeća. Nakon što je završio Pučko učilište u Nagykörösu, radio je kao inženjer i kao direktor ciglane koju je i osnovao i bio je zapravo ambasador svoje zajednice. Sudjelovao je u istraživačkim projektima o Romima, radio je mnogo na području zaštite interesa Roma, osnovao Kulturni savez Roma 1986. godine, a predsjednik Kulturnog saveza Roma Mađarske je, dakle, od 1988. Od 1973. djeluje kao slobodni pisac. Zašto ovo naglašavam? Već imam problem sa ovim opisom, jer što je to romska književnost i što je to romski pisac? Je li romska književnost o Romima, iz pera Roma ili napisana na romskom jeziku? I što je romski pisac? Možda će nam na to odgovor dati sam Lakatos koji kaže za sebe: Nem cigány író, hanem író cigány. Ne ciganski pisac, nego ciganin koji piše. Mađarska povijest književnosti i književnost njega smatra značajnim mađarskim piscem i ne ističe da je on mađarski romski pisac kao takav. Vratit ću se kasnije na ovo ciganin koji piše ili Rom koji piše, je li politički korektno ili nije, to ćemo čuti kasnije. Roman o kojem je riječ danas je Füstösképek, izdan 1975. godine kod kuće Magvető. Objavljen je inače u 19 zemalja, preveden na brojne jezike i samo u Mađarskoj prodan u 100.000 primjeraka. Inače je to prvi roman Lakatosov, dakle i opet čitamo prvi veliki roman romskog autora i jedno od prvih značajnih književnih ostvarenja romskih umjetnika u Mađarskoj, a možemo reći i zapravo u ovom dijelu jugoistočne Europe. Zašto je to posebno? Jer upravo iz ovog dijela možemo čitati priču o odrastanju malog Roma ili ciganina koji kreće u školu, koji je jedini koji se obrazuje i on jest jedini Lakatos koji je obrazovan, visoko obrazovan. Dakle, temeljen na autobiografiji, iznutra nam prikazuje sliku jedne romske zajednice, upravo tada geografski i vremenski određene. Naime, radnja se odvija negdje neposredno prije Drugog svjetskog rata. Roman je pisan za većinsko mađarsko stanovništvo i to ćemo vidjeti poslije iz fusnota. Dakle, autor sam
stavlja bilješke kojima objašnjava romske riječi, odnosno ciganske riječi, u romanu kojima se služe likovi. Što se tiče prijevoda, prvi prijevod je, dakle, najstariji od ovih koje sad razmatram, je francuski prijevod Couleur de fumée, une épopée cigane, dakle, ima i podnaslov, objavljen u 3 puta, dakle 3 izdanja, 86, 93 i 2000. u prijevodu Agnès ili Agnes Kahan. Nakon toga je 2015. objavljen engleski prijevod pod naslovom The Color of Smoke, an epic novel of the Roma. I hrvatski prijevod je objavljen 2021. u mom prijevodu, dakle kod VBZ-a, pod naslovom Slike u dimu. Zašto se razlikuju naslovi? Zato što Füstös képek su slike koje su füstös zadimljene, dimljive, boje dima, dakle sve vezano za dim. Međutim, zašto je odabran za hrvatski prijevod malo doslovniji naslov? Zato što u jednom dijelu romana autor, odnosno pripovjedač, upravo spominje te slike koje mu se kroz taj dim pojavljuju kad se on prisjeća svog djetinjstva. Dakle, polazište je bilo zadržati pojam slike kao slike. Romski jezik, dakle, krenemo na otklon od standarda. Počnimo prvo od razine jezika. Romski jezik je sam po svojoj naravi nestandardan ili nestandardiziran još. Dakle, unatoč tom poduljem procesu standardizacije i pripisivanju književnosti romskom jeziku ili ciganskom jeziku koji je u svojoj biti usmeni oralne, dakle naravi, romski jezik zapravo čine brojni dijalekti koji su evoluirali u kontaktu sa jezikom zemlje domaćina ili područja gdje su nastanjeni i time se stvaraju, dakle, kontaktni elementi i ti dijalekti nose i obilježja, dakle, i danog većinskog jezika i tog jednog romskog jezika. Isto tako i grafija, upravo zbog te usmene naravi, i pisanje i grafija je prilagođena onom jeziku zemlje domaćina sa kojim, dakle, taj romski jezik ili romska zajednica dolazi u kontakt. Što se tiče poruke ovog romana, iz fusnota vidimo da je autor namijenio taj veliki roman upravo mađarskom čitatelju, koji nema pojma što je to romska zajednica ili ciganska zajednica u Mađarskoj, kako je to sve bilo i što je ono što on želi reći. Roman, dakle, izlazi 1975. godine, upravo u vrijeme kada se na globalnoj razini počinje razmišljati o tome, dakle, ciganstvo, romstvo, gdje se zapravo i Rom počinje pojavljivati kao zamjena te riječi i gdje se globalno pokreće proces standardizacije. Autorske bilješke, prvih nekoliko sam izdvojila. Vidimo Rom-Ungoro, Magyar ciganj, mađarski ciganin, Robija, Rapšak, zatvoreništvo, Čačo, Rom, pravi ciganin, kaže on, Ungorotem, Mađarska, Robiju znamo i opet ona se ponavlja, Krisi, koja je zakon, Dolmuta je pleme, Peterešćok je Petrov ili Petrov narod, Čurel je ukrasti. To je prvih nekoliko bilješki. Pogledajmo kako se one odražavaju u prijevodu, dakle u jeziku koji je daleko od toga i zapravo gdje možemo pretpostaviti da nije bilo toliko kontaktnih elemenata kao ovdje u ovoj srednjoistočnoj Europi ili jugoistočnoj Europi. U francuskom ćemo vidjeti, odmah ćemo uočiti pisanje, odnosno grafiju. I vidimo da se i prevoditeljica francuska povela kriterijem izgovora, jer vidimo da je, dakle, Rom-Ungoro pisano je tako da se na francuskom može pročitati na identičan način. Robija zatočeništvo, Čačo Rom, dakle ne moram čitati, već vidite na ovoj prezentaciji da je jednako, dakle, fonemski zapis. Ono što je možda još zanimljivo je Bočkor,
Sirbiko kao Srbija koja je postavljena, ali bočkor je zanimljiv jer u francuskom se treba objasniti ono što je opanak. Bočkor je opanak. U hrvatskom to lako prevedem jer je to ista kultura na neki način, je li tako? Ali francuskinja mora to objasniti što je taj bočkor i ona preuzima bočkor u mađarskom obliku ovako. Engleski prijevod nisam ponavljala, ali isto tako se fonemski zapisuje, međutim engleski prijevod ide još dalje. On ne samo da fonemski zapisuje, on se zapravo usudio, rekla bih tako, proučiti kako se to ispravno kaže i kako se to ispravno piše. I zapravo onaj romski elementi u engleskom prijevodu su oni kakvima bi netko u Americi, recimo to tako, napisao taj romski, pretpostavljeni romski. Dakle, grafijom, odnosno i izgovorom koji je drukčiji, i to znači da nije čačo Rom, nego je čače Roma. Dakle, tu vidimo u engleskom prijevodu veće zadiranje, odnosno veću, na neki način, lokalizaciju upravo tih romskih elemenata. I dulmuta, dakle nije dolmuta, nego dulmuta. Što se tiče čorel, što znači krasti, a francuski je preuzeo fonemski, engleski je odlučio da to ne treba. Dakle, oni su uopće izbrisali fusnote koje autorova nema. Ne postoji u engleskom prijevodu, nego su odlučili jednostavno maknuti tu fusnotu i u tekstu napisati filč. Zašto ne mogu objasniti? Jer nisam uspjela stupiti u kontakt sa prevoditeljicom Ann Taylor. Što se tiče hrvatskoga, tu dolazimo do jednog problema, zato što je romski koliko stran, toliko i blizak. Upravo zbog te jedne kontaktne situacije i ako možete vidjeti, dakle, mađarski ciganin, dakle sve je preuzeto u hrvatskom prijevodu kako je autor i zamislio. Međutim, jedna napomena se tu pojavljuje što je mani, što je baka, što sam, evo konkretno sam kao autorica hrvatskog prijevoda mogu reći ja odlučila ubaciti ipak, zato što je to jedan drugi način, dakle jedna specifičnost da on tako zove svoju baku, iako su i engleski i francuski prijevod to preveli. I naravno sve je vezano, dakle, fonemski. Kontaktni elementi, dakle, kao što smo vidjeli, a vidjet ćemo i kasnije, između romskog i tog nacionalnog jezika većinskog nisu svojstveni mađarskoj. Dakle, okolnosti i sudbina tih zajednica su zapravo vrlo slični u tim srednjoeuropskim okvirima. A što se tiče upravo tih, o čemu govorim, možemo vidjeti kod sljedećih problema. Hoćemo li nešto prenijeti, hoće li nešto biti prijenos, prijepis ili prijevod, u koji jezik uvlastiti? Dakle, moramo uzeti u obzir ne samo kontaktnost, odnosno bliskost, moramo uzeti u obzir i protok vremena. Jer ako sociološki i sociolingvistički gledamo 75. možemo vidjeti odnos između tada objašnjenog romskog elementa i mađarskoga, a sada, nakon 40 godina, malo je druga situacija. Dakle, ovdje vidimo hrvatski prijevod ima 3 kategorije. Ono što je strano ostalo, on je, dakle, preuzeo je fonemski samo. Riječi koje su se udomačile u većinskom mađarskom jeziku, udomačile, to hoću reći da su ne samo u slengu, nego i u kolokvijalnom mađarskom, kao što su harnjeg ili čaj, u hrvatski su prenesene na toj jednoj lokalnoj varijanti romskog, jer su nepoznate, jer čaj, da ne bude čaj, onda je dodan h. Inače je u mađarskom kolokvijalno reći čaj kao ženska ili žena, harnjeg ili harnik koji je prepredena vješta žena. 3. kategorija su riječi koje su se već udomačile i koje više nisu strane, koje su sad već hrvatski, dakle to je već kolokvijalni hrvatski koji je gađo, lova, džuv i tako dalje. Sad, krećemo prema kraju romana.
Kao što se možda moglo vidjeti na promociji ovog romana i što se može vidjeti na internetu, bilo je nekih nesporazuma oko toga jesam li ja s pravom koristila riječ Rom, ciganin ili tako. Dakle, ciganin je nešto što je autor napisao, on je smatrao svoj jezik i kulturu ciganskom i to je i preneseno. Vratit ću se na Lakatoševo dakle, samu identifikaciju koja kaže da nije ciganski pisac, nego ciganin koji piše. 1971. godine Prvi svjetski kongres Roma postavio je temelje tog globalnog promišljanja jer je tada usvojen etnonim Rom, dakle čovjek, umjesto ciganin i tu je krenula i standardizacija i zapravo politički proces usvajanja riječi Rom. Zašto? Zato što ciganin iz grčkoga znači nedodirljivi. I upravo ta stigmatizacija je bila ono što se htjelo izbjeći zamjenom riječi ciganin riječju Rom. U Mađarskoj naime nije standardizacija gotova, samo je jedan dijalekt standardiziran, to je lovari. A kad pitate kći, recimo, ili kćeri Menhirta Lakatoša, što su oni, kako se oni gledaju, onda oni kažu pa oni su cigani. I da postoji i naziv Rom, ali da se oni to tako ne kažu za sebe, to samo političari. Kad pitam je li to pogrdan naziv, onda oni kažu pa pogrdnost ovisi o tonu, dakle o samoj riječi, kako ćemo mi to izgovoriti, hoće li to biti s poštovanjem, s prijezirom ili podsmjehom. Dapače, kaže ona, nije ni riječ Rom uvijek pozitivnog predznaka. Dakle, postoji jedna pozadina i potreba da se očisti naziv ciganin i da se pronađe neki neutralni označitelj. Međutim, samo kratko da završim. Dakle, u ovo doba političke korektnosti postavlja se pitanje, kao što je Zoltan Beck, profesor romologije u Pečuhu, postavio tezu. Ako iz uporabe izgnamo riječ ciganin i samo zamijenimo riječju Rom, kao prvo, problem negativne konotacije neće se riješiti, dakle neće biti očišćeno od pogrde. Sjetimo se riječi black. Danas, ja više ne znam, čekam da netko kaže da je plavokos politički nekorektno. Drugo, brisanjem riječi ciganin, briše se i sva povijest koju nosi stereotipizacija, diskriminacija, stigmatizacija, holokaust i sve ono što zapravo jest značajka te povijesti, a bez povijesti kako možemo uopće i pomisliti na očuvanje identiteta jedne zajednice, a time i očuvanje identiteta ovog dijela Europe. Umjesto toga, Zoltan Beck kaže, očistiti upotrebom. Dakle, što češće i što više koristiti tu riječ ciganin u pozitivnom i neutralnom značenju ili smislu. Otklon vidimo i kod jezične uporabe samog autora, kojim se potkralo par grešaka u romskome. Zašto? Jer je on vjerojatno u svom životu imao dominantniji mađarski jezik nego romski. Ali taj romski koji on usvojio, ili ciganski jezik, je upravo samo njegov. I on ga zapisuje kako ga se sjeća. Hrvatski prijevod polazi od činjenice da je autor onaj koji je slobodan i ima pravo na svoj dijalekt, dok engleski i francuski prijevod njega popravljaju, dakle tih tri greške popravljaju, dotle hrvatski prijevod ili ja dajem Lakatošu slobodu da piše svojim jezikom i dajem mu pravo na nesavršenost tog jezika kakav god da je. Dakle, s obzirom na to da i francuski, i engleski, i hrvatski prijevod, dakle ovu riječ ciganin i dalje vjerno prenosi u tom obliku u kojem jest u izvorniku, a opet možemo reći čak i usprkos teroru političke korektnosti, možemo reći da još ima nade za opstanak ove izvorne šarolikosti našeg svijeta, ako ne drukčija onda preko prevoditelja. Hvala na pozornosti.